počinje u antičkom Rimu. Arhitekta po imenu Lucius muče problemi s novim inovacijama i bori se s novcem. Svaka ideja koju biva odbijena od strane klijenata koji smatraju da su njegove inovacije zastarele. Jednog popodneva, Luciusov prijatelj ga odvodi u javno kupatilo kako bi se opustio. Lucius misli da je to najgori mogući način za opuštanje, jer je ispunjen glasnim golim ljudima. Preplavljen okolinom, odlazi pod vodu i tamo ostaje neko vreme. Naglo primeti malu vrtložinu koja se stvara na drugoj strani kade. Odlazi da je proveri, ali ga povuče jaka struja. Za samo nekoliko sekundi, Lucius se nađe u nekom vrsti tunela, boreći se za dah. Daje sve od sebe da dođe do površine i na kraju uspeva, ali na njegovo iznenađenje, nije više u rimskom kupatilu. Zapravo, nalazi se u modernom japanskom kupatilu punom starih muškaraca koji su u šoku što ga vide, kako stoji go pred njima. Arhitekta je nekako putovao kroz vreme do modernog Japana. Lucius, koji nikada nije video nekoga s mongolskim crtama lica, pretpostavlja da su muškarci iz plemena s ravnim licem. Nakon što se oporavi od šoka, Lucius primeti da je mesto naprednije od bilo kojeg kupatila koje je ikada video. Košare, slavine i uređaji za masažu izluđuju ga jer se kaje što nije ranije razmišljao o tim inovacijama. Takođe, slučajno ulazi u žensku svlačionicu i biva onesvešćen vrištanjem stare žene. Zatim smo upoznati sa mladim mangaka imenom Mami. Njen izgled joj daje ideju za novog lika, pa počinje da crta njegov portret. Nakon nekog vremena, Lucius se budi i dobija flašu voćnog mleka. Tako je dobro da ga ponovo onesvesti. Kada povrati svest, ponovo se nalazi u Rimu okružen muškarcima. Malo utopio sebe u kadi i da su ga našli pre nekoliko minuta. Prvobitno, Lucius misli da je njegovo susret s plemenom s ravnim licem bio samo san, ali onda primeti praznu flašu od mleka pored sebe. Scena se prekida i prikazuje nam 2 meseca kasnije. Lucius je predložio svoju ideju za renoviranje vlasniku kupatila i učinio ga naprednijim. Ljudi hvale njegovu kreativnost i on zarađuje mnogo novca. Sada koriste košare, kabine za masažu i čak voćno mleko kako bi unapredili svoje iskustvo u kupatilu. Dok je u kadi, stariji čovek poželi da ima kupatilo kod kuće. Dok Lucius razmišlja o načinu da to postigne, ponovo ga povuče struja i odvede ga u kadu 21. veka. Jedan muškarac ulazi unutra i moli Luciusa da mu pomogne oko kupanja. Lucius je zbunjen, ali čini kako mu je rečeno i otkriva mnoge korisne alatke, kao što su tuš glava i kapa za tuširanje. Slučajno, kuća pripada Mami, koja pronalazi Luciusa na podu. Trči da dohvati svoju skicu, ali kad se vrati, već je nestao. Natrag u Rimu, Lucius pravi kućnu kadu za starog čoveka i zarađuje mnogo novca. Napokon ima dovoljno da nahrani svoju suprugu dobrim obrocima, ali ona nije zadovoljna. Očajnički želi da ima bebu i žali se da je Lucius uvek zauzet poslom. Uđu u svađu koja se završava time što ga prokune i odlazi besna. Nekoliko dana kasnije, Luciusa prilazi glasnik cara Hadrijana. Taj čovek je poznat po okrutnosti, jer glasine kažu da je ubio članove kabineta, koji su mu se suprotstavili. S obzirom na priču o Luciusovim izumima koja se širi gradom, čak i car je pokazao interesovanje za njega. Po sastanku s Luciusom, otkriva da je obožavalac umetnosti i da je ono što je Lucius uradio sa javnim kupatilom jasno forma umetnosti. Impresioniran njegovim radom, car želi da mu napravi lično kupatilo. Traži da to bude neobično, inovativno i nešto što nikada ranije nije urađeno. Lucius prihvata izazov i stavlja mušiono da zadivi cara. Celu noć obilazi grad u potrazi za inspiracijom za grandiozno kupatilo, ali ne nalazi ništa. Srami se što su mu sve ideje kopije za koje ne bi trebalo da dobije zasluge. Iznenada upada u rov i nestaje. Scena iz sadašnjosti prikazuje nam Mami kako radi u prodavnici sa opremom za kupatila. Njen posao kao mangake ne ide dobro pa je uzela sporedni posao. Ipak, bori se da ostane budna na poslu. Jednog popodneva, slučajno ostavlja otvoren slavinu i puni kadu do vrha. Naglo, Lucius se pojavljuje u kadi i počinje da diše frenetično. Prestaje kad shvati da se kada sama penje. Menadžer prodavnice odlazi da se požali na čudnog muškarca, dajući Mami i Luciusu vreme da se druže. Lucius je moli da ga vodi u obilazak mesta i pruži mu kovanicu. Iako Mami ne razume jezik, ona mu pokazuje oko sebe. Lucius je očaran urinalima i misli da otisnuti toalet papiri kriju tajne uspeha plemena s ravnim licem. Ali ono što ga najviše fascinira je bidet. Kada sedi na njemu, osjeća se kao da je u raju. Kopirajući ideje i svega što je video, vraća se u Rim i pravi caru najbolje kupatilo svih vremena. Ima toalet sa konstantnim protokom vode za čišćenje zadnjice, kadu sa mehurićima napravljenim tako što robovi pušu u cev, svetleći akvarijum i mirisne sveće. Prevazilazi carova očekivanja i dobija posebnu ogrlicu sa jedinstvenim skulpturama pasa i ljudskih polnih organa. Lucius trči kući da pokaže postignuće svojoj supruzi, ali je zatiče kako vodi ljubav sa njegovim najboljim prijateljem. U budućnosti, mami se vraća u svoj mali rodni grad nakon što je više puta neuspešno pokušavala da smisli ideje za dobar mangi, bila izbačena sa sporednih poslova. Počinje da radi u lokalnom kupatilu i proučava antičku rimsku istoriju. Kovanicu koju je dobila od Luciusa i njegov nestanak intrigiraju je, pa želi da sazna da li je on zaista osoba iz prošlosti. Natrag u Rimu, Lucius je izgubio volju za životom nakon što je njegova supruga pobegla sa njegovim najboljim prijateljem. Jednog dana, prilazi mu glasnik koji je zabrinut za cara. Ispostavlja se da je car nedavno izgubio sina i veruje da je krokodil njegova reinkarnacija. Želi da Lucius dizajnira mesto gdje će krokodil biti smešten i gdje će mu se ispunjavati sve potrebe. Lucius mora da bude posebno oprezan s ovim zadatkom, jer ako životinja umre, sva krivica će pasti na njega i bit će proglašen nacionalnim kriminalcem. Nakon toga, Lucius odlazi u carovo kupatilo da proveri protok vode, kako mu je car naredio. Ali kada uđe u kadu, ponovo biva povučen u budućnost, po treći put. Izlazi napolje i shvata da se nalazi u kavezu okružen krokodilima. Ispostavlja se da je u rezervatu za krokodile. U isto vreme, i mami je u rezervatu s muškarcem na spoju kog ne voli. Ona daje sve od sebe da se otarasi tog tipa i srećna je kad vidi Luciusa u kavezu. Izvodi ga napolje i vodi ga kroz rezervat, zaboravljajući na svog sastanka. Lucius uči kako pravilno brinuti o krokodilima i njihovom omiljenom staništu. Mami ga također vodi da nauči streljaštvo, kako bi proverila da li je zaista Rimljanin. On pogađa sve mete, potvrđujući njenu sumnju. Nakon nekog vremena, završava u toploj izvorskoj banji koja ga vraća u njegovo vreme. Nekoliko meseci kasnije, car je dobio savršeno mesto za uzgoj svog krokodilskog sina. Čak ga je počeo tretirati kao porodičnog člana i često ga pozivati u dvorac. Sve ide dobro u gradu, dok jednog dana car saznaje za pobunu i napad na svoje trupe. Ljudi nisu zadovoljni njegovom vlašću i žele ga oboriti po svaku cenu. Carove trupe i pobunjenici vode dug i težak rat koji traje više od godinu dana. Do tada, car je ostario i spreman je da se povuče. Planira da presto ostavi svom nećaku Ceioniusu. Za Ceioniusov prvi projekat kao cara, napravit će novo kupatilo, kako bi osvojio podršku naroda. Stoga car želi da Lucius pomogne svom nećaku u projektu. To je problem za Luciusa, jer se njegovi principi ne slažu s Ceioniusom, koji je arogantan i ponosan. Lucius zna da ako Ceionius postane car, pad rimskog carstva je neizbežan. Stoga, nakon što je dugo razmislio, odlazi Ceioniusu i odbija da radi za njega. Ceionius mu se podsjeća da je suprotstavljanje caru izdaja koja se kažnjava smrću, ali Lucius ostaje nepokolebljiv. Odlazi do kolege arhitekte i moli ga da preuzme projekt. Međutim, čovek je besan na Luciusa, jer je razlog zbog kojeg je bankrotiran. Upuštaju se u svađu, a Lucius pada u bunar. U sljedećoj sceni, ponovo je s plemenom s ravnim licem. Povređen je, ali brinu se o njemu kao da je njihov. Dovode ga do tople izvorske banje gde može da se odmori i oporavi. Kaže se da ako se okupa u vodi iz izvora, osoba se može brzo izlečiti. Također mu daju fermentirani alkohol koji ga peče u grlu. Tada Lucius upoznaje mami, koja je naučila osnove latinskog jezika. Pita ga za ime, ali Lucius je toliko pijan da pada preko nje i oboje se dave u jezeru. Kad se probude, nalaze se u Rimu, što mami izaziva oduševljenje. Saznaje da će Lucius biti pogubljen jer odbija da posluša carov nalog. Uznemirena, pokušava ga ubediti da prihvati projekt, ali to ne uspeva. Lucius odlazi kući sa svojim stvarima, kako bi spasio svoj život. U međuvremenu u Japanu, grupa starih muškaraca traži mami kad padne u jezero. Kao i Lucius, i oni zapadaju u vrtlog i prenose se u prošlost. Lucius je na putu prema drugom gradu, kad naiđe na prirodnu toplu izvorsku banju na brdu. Seti se kako su ga tretirali pripadnici plemena s ravnim licem i shvata da bi ta banja mogla biti korisna za ranjenike caru. Žuri do mami, kako bi joj saopštio svoju ideju, što ona prihvata. Nakon toga, Lucius odlazi caru i predstavlja mu svoju viziju. Također tvrdi da mu je Antonius naložio da napravi izvor. Antonius je još jedan mogući naslednik prestola koji je mnogo kvalifikovaniji od Ceioniusa. Stoga, Lucius želi da ga predstavi caru u boljem svetlu. Nakon što mu je dozvoljeno da napravi izvor, Lucius, mami i pripadnici plemena s ravnim licem kreću na posao. U narednih nekoliko sati prave prvu kućicu. Postepeno se gradi mnogo kuća oko izvora i one postaju mesto odmora za vojnike. Pripadnici plemena brinu o ranjenicima i pomažu im da brzo ozdrave. Također koriste svoje znanje moderne medicine kako bi pomogli. Nekoliko meseci kasnije, vojnici pobeđuju u borbi protiv pobunjenika. Slave to tako što piju i igraju se. Lucius i mami sede privatno i razgovaraju dugo vremena. Razvili su osjećanja jednog jedno prema drugome tokom vremena koje su proveli zajedno. Lucius je najsrećniji što je ikada bio u životu, ali to se promeni kada plemensko pleme iznenada nestane. Mami također počinje nestajati pred njegovim očima, ali pre nego što to učini, on joj kaže da postoji nekoliko puteva koji vode u Rim. U sljedećoj sceni, car imenuje Antoniju sa svojim savjetnikom. Lucius također biva nagrađen pred civilima za hrabrost koju je pokazao u borbi. Ljudi priznaju da bez njega nikada ne bi pobedili. U međuvremenu, Mami je započela novi život u budućnosti. Jednog dana, šeta gradom i vidi Luciusa kako izlazi iz ribnjaka. Film se završava njihovim ponovnim susretom. Pretplatite se za više videa poput ovog, uključite obaveštenja i ostavite like da podržite kanal. Hvala vam što gledate.